Uzbuđenje učenika iz novinarske grupe osnovne škole Ante Kovačića bilo je na vrhuncu jer su rukama držali jubilarno 20. izdanje školskog lista Cvrkut u kojem su obradili mnoge teme vezane u svoju školu. Drago mi je da je škola Ante Kovačića i sedma sila i danas smo zaista u školi jako uzbuđeni i uzavrla je atmosfera jer je upravo stigao školski list iz tiskare. Mi ga i simbolično prodajemo kako bismo ulagali u sljedeće male projektiće vezane uz školski list Marija Gorički Cvrkut. I zaista smo jako sretni i ponosni da već 20 godina u kontinuitetu izlazi u tiskanom obliku, što je danas sve rijeđe jer uglavnom se svi baziramo na digitalnim sadržajima, ali eto, škola Ante Kovačića, prije svega kolegice Ana Mlinar koja vodi literarnu i novinarsku skupinu i naša knjižničarka Maja Kralj nisu odustale od tiskanog lista, ustraju, rade s djecom cijelu školsku godinu i ovo je danas rezultat. Jako, jako, kao što sam već rekla, sam ponosna na tu mladu djecu, na djecu, na te mlade. Rade sjajan posao, vaši budući kolege bez problema. Pa za tu motivaciju, za zainteresiranost je jako važna učiteljica Ana Mlinar, učiteljica hrvatskog jezika koja vodi novinarsku skupinu. Evo već 15 godina od samog osamostaljenja škole. Djeca zapravo jako vole djelovati, znači utjecati na stvari. Oni su zapravo na neki način mali influenceri dok rade taj školski list. Obožavaju voditi razgovore s drugima, provoditi ankete, tako da nije uopće teško motivirati ih jer stvaraju evo malu povijest škole. Na početku svake godine odredi se tema školskog lista Cvrkut, a ovogodišnja je bila izvan nastavne aktivnosti. Najviše smo se fokusirali na to da predstavimo različite izvan nastavne aktivnosti u našoj školi, da ih sve nabrojimo, pošto ih imamo čak 20. Htjeli smo izdvojiti učenike koji se bave tim aktivnostima, ali i koji su buduće zvijezde u različitim stvarima, poput sviranja različitih instrumenata, treniranja različitih sportova, pisanje pjesama, tekstova i tako dalje, i da ih učitelji još više potiču u tome. Isabela je ove godine postala glavna urednica školskog lista, ali u njihovoj redakciji vlada demokracija. Svi predlažemo ideje i onda svi izglasamo da li je to dobra ideja ili ne. Učenicima najčešće pomažem tako da kod intervjua im pomažem osmišljati pitanja za različite osobe i usmjeravam ih kako bi trebalo izgledati i kako sastavljati određeni tekst ako trebaju pomoć. Ali uglavnom su vrlo samostalni pa im ne treba puno pomoći, što mi je drago. Motiviralo me to što svake godine prije nego što sam došla u novinarsku grupu, bilo mi je zadovoljstvo vidjeti kako su učenici napravili taj školski list, pa sam htjela isprobati kako bi to išlo. I pisala sam razne intervjue, vodila razne intervjue i svidjelo mi se što sam dobila i saznala mnoštvo novih informacija. A ove godine profesorica iz Hrvatskog Ana Mlinar me odlučila postaviti kao novu urednicu časopisa, baš zato jer jer je vidjela da sam radišna u vezi tog posla i kako dobro odradim svoj posao, pa me stavila kao urednicu. Najbolje mi je to što mogu se kreativno izraziti, makar je to školski list, možemo se svi kreativno izraziti kroz različite teme koje imamo u tim listovima. Recimo još da svi zainteresirani koji žele nabaviti školski list Cvrkut mogu to učiniti u osnovnoj školi Ante Kovačića po cijeni od 2 eura.